Dugoočekivano ljeto konačno nam je stiglo, s njim i visoke temperature zraka, tako će se prema najavama meteorologa zadržati i narednih dana. Upozorava se na mogućnost zdravstvenih rizika među ugroženim osobama, starijima ali i najmlađima. Građanima se savjetuju preventivne mjere zaštite od sunca. A to se posebno odnosi na kardiopulmonoške hronične bolesnike kojima je svakako savjetovano redovito uzimanje terapije, ali u ovom periodu naročito i povećanje uzimanja tečnosti. Iskreno najbolja prevencija jeste uopće se ne izlagati suncu u tom rizičnom periodu od 11 sati ujutro do 3 sata poslije podne. Štitim se tako što ostanem onaj, uglavnom unutra u stanu predveče, ono, kad malo nije pretoplo, kad nisu vrućine, prošitam kroz park, kroz prirodu. I tako, eto. Vjerovatno iz iskustva došli smo u te godine da se znamo zaštiti, da se znamo čuvati, da poštujemo sebe, eto. Klanjam se u hlad. Aha, nije bilo nekih problema? Nije. Uglavnom čuvate se? Čuvam se. Vrućina, jesam se čuvam, popodne ne izlazim i tako da je usparina vrlo teška, pogotovo za nas starije osobe. Kad ugrije, bježi, skloni se, ko se može to priuštiti. Ja se zanimam poljoprivredom, često puta moraš, protivno nema te niđe. Danas bez klima uređaja mnogi ne mogu zamisliti boravak u zatvorenom, osobito u automobilima. No vrlo je važno voditi računa o razlici u temperaturi zraka vani i unutra. Evo što savjetuju liječnici. Temperatura unutrašnjeg, odnosno prostora u kojem osoba boravi, bi trebala biti do 7 stupnjeva razlike u odnosu na spoljnu temperaturu. Bilo kakva nagla promjena temperature može izazvati izvjesne komplikacije. U narednih 10 dana očekuju se iznad prosječno visoke temperature zraka za ovo doba godine. Meteorolozi najavljuju kako bi dnevne na jugu mogle ići do 39 stupnjeva, kada se očekuje blagi pad temperatura. Od 19. jula izgledan je blagi pad vrijednosti temperatura zraka. Jutarnje u Bosni očekuju se od 14 do 19, u Hercegovini od 20 do 25, danju u Bosni do 29, u Hercegovini do 36 stepeni Celzijusa. Preporučljivo je planirane aktivnosti provoditi u prijepodnevnim satima. Tijekom dana uslijed izraženijeg porasta temperature i spadnog vremena, kronični bolesnici bi trebali izbjegavati duži boravak na suncu i otvorenom, te se ne izlagati jačim fizičkim naporima. Preporučuje se laganija odjeća i prehrana i ne zaboravite piti vodu.